Evo danas ću vam pokazati kako bi otprilike trebala izgledati okretnica buduće tramvajske pruge u Brasnici. Kao vidite već su počeli, neki radovi su završeni, čak su postavljeni stubovi kao što vidite. Ovo je sama podloga je već postavljena. Vidiš samo završna ta faza sa šinama, betonom. I to bi otprilike bila ta okretnica u Brasnici. Tu odmah iza doma penzionera Green. Ovo vidiš u produžetku su Vojkovići. Tu se završava, znači, i tu je Okratuška, tu je okretnica. Evo vidit ćemo samo što se još... Inače radovi na samoj pruzi od Iliđe do ulaza u Brasnicu su maltene završeni. Poslije još na završna faza sad trebaju da se rade semafori, prelazi na svakom stajalištu, malo uređenja tih stajališta, ali sve u svemu to bi trebalo biti, kako kažu nadležni, do možda aprila, eventualno maja, bi trebao okrenuti i prvi tramvaj. Evo vidite, ovdje će biti ta okretnica, već je to ta pripremljena podloga gdje se okreće tramvaj. Tu će biti i vidite jedno mjesto za slučaj kvara nekog tramvaja, da može da se parkira. Sad zasad ovdje, iako se najavljivalo, vjerovatno ne znam zašto nisu razmatrali da napravi, da izmjeste remizu iz Salpašnog mosta. Vjerovatno, vidite, oni su mislili tamo negdje u krugu Famosa, ali to je sve, ti prostori su već odavno rezervisani i zauzeti. Znači sad nema ništa od te izmještene remize. Remiza će vjerovatno još ostati dok se ne nađe neko adekvatno rješenje. Ovo svaki dan radnici vrijedno rade na ovoj pruzi, služi na duše i idealno vrijeme za ovo doba godine. Mislim, nema puno padavina, nije još počelo da mrzne i radovi mogu još možda minimalno mjesec dana, možda i više ako ovako nastavi, i puno toga će se završiti. Evo vidite, ovdje su postavili već i stubove. Ovdje je izlaz, znači uključenje, povratak nazad prema Iliđi. Ovdje vidite, ovo će se uključivati za to je to. Znači ovdje je taj ulaz i povratak nazad. Svi željno očekuju taj prvi tramvaj nakon
Ne znam kada je pokrenut taj institut, od negdje oko 80. godine. I evo sve do sad, to je bilo samo pusto slovo na papiru. Evo vidite ovdje dom penzionera Grim. I to je... Evo vidite, to se nastavilo dalje. Tako da, evo pokazao sam vam kako će otprilike izgledati ta pokretnica koja će biti na kraju završena i bit će ovo jedna pruga koju smo dugo čekali. Sretni su ljudi ovdje, sretan je narod, mada svi očekuju da će sada i, vidite ovdje je vodozaštitna zona, ovamo dalje, to je sve, to su sve prema Butmiru dole, vidite ovdje narod, svi očekuju da će sada buknuti ta gradnja, da će se to raditi veliki broj zgrada, objekata. A vjerovatno i hoće. Ali eto, vidi da vidimo. Eto, toliko za sada. Ja sam pokazao ovu okretnicu koja će, nadam se, na proljeće biti završena. Svi vi koji gledate ovo možete komentarisati, možete lajkati, subscribe-ati moj kanal. Hvala puno, pa se čujemo u drugom prilikom.